сотрудничество. Бедный чада, я дрисом, я сэ борин, до садни чоранча, хэм горин, мича онда, горин до края. Gospodine predsjedniče. Dobro večer onima zaposlenima i nezaposlenima. Dobro večer onima koji su dobili otkaz ili će ga tek dobiti. U današnjoj emisiji pogledajte zašto je u Republici Peščenci uveden policijski car. Državni vrh Republike Peščence ispratio je svoje najveće sinove u Hag. Bili smo na premijeri filma Jađanje jedne nacije Ante Đapića. Predstavnici Republike Peščenice na prvenstvu u Beli. Na Balkanu se ovaj tjedan ništa posebno nije dogodilo, osim što je Republika Peščenica odlučila da svoje generale pošalje u Hag. Uveden je i policijski sat, a osim obraćanja predsjednika naciji, vidjet ćemo i reportažu o odlasku naših generala na dalek put. Kao što je Vladimir Nador volio Ivana Gorana Kovačića, tako i naš poštovani i vječni predsjednik Republike Peščenice voli svoj narod. Zbog toga je uveden policijski sat u Republici, koju izmilja njeni građani zovu pravnom državom. Politički sat su dužni poštovati svi građani Republike Peščenice. Sigurnost malih ljudi, to jest običnog čovjeka, uvijek je bila bol u duši našeg predsjednika, a ta bol je često puta bila neshvaćena ne samo od čelnih ljudi susjedne nam zemlje Hrvatske, nego i od Mladena Švarca i same Evropske zajednice. Druže predsjedniče, mogu ti malo obrisati skakla? Možeš ako platiš? Može. Ajde, dobro. Dirljiva je osjećajnost i briga koju na početku policijskog sata građani mogu čuti preko megafona koji šeba ministar naše obrane osobno poziva one kojima sigurnost države i njenog predsjednika ništa ne znači. Pažnja, pažnja! Dobili smo naređenje od predsjednika Republike da se održi redarstveni čas. Pažnja, pažnja! Građani općine Peščenice dobili su naređenje od našeg predsjednika da će biti redarstveni čas. U 8 sati je redarstveni čas. Odluku našeg predsjednika da uvede policijski sat podržavaju ne samo tajkuni koji su se u pretvorbi obogatili, a da to ni sami nisu htjeli, nego i intelektualci do kojih predsjedniku nikad nije bilo stalo. Draga braćo i sestre, svaka zemlja u tranziciji ima odgovornost prema svojoj prošlosti na isti onaj način na koji dijete koje pobjegne od svojih roditelja ima odgovornost spram svoje budućnosti. Prošlost određuje budućnost. Govorili su naši stari. Pojam tranzicijska zemlja
izmislili su naši neprijatelji. To na našem jeziku znači zemlja u tranzitu. U kojem smo mi to tranzitu, pitam ja vas. Nismo mi neki paket kojeg je nepoznati pošiljaoc adresirao na Evropsku zajednicu. Bili smo napadnuti od naših neprijatelja, koji su nas odgojili u duhu bratstva i jedinstva da budemo lakši plijen. Ali mi smo se izborili za našu slobodu. I ne samo to, ostvarili smo tisućljetni san i danas imamo svoju državu. Ja sam odlučio da danas naše generale pošaljemo u Hag. Ja sam kao i vi uvjeren da ne postoji individualna krivnja. Ako smo krivi, krivi smo svi. I svi mi po toj logici trebali bi ići u Hag. Ali ne, to Europska zajednica neće. Ona baš hoće našeg ševu. A osobito našeg Roma bracu, kojeg mi iz Milja zovemo Cigan. Kažu da je u ratu bio toliko nacionalistički orijentiran da je prodavao burek samo Hrvatima. Vidite kako me to uzbudi kad govorim o mrljama u našoj prošlosti. Ali naša mlada država može podnijeti i veće žrtve. Zato sam danas odlučio da naše heroje pošaljemo u Hag. Mi smo sigurni da će tamo dokazati svoju nevinost i vratiti se nama ne u vagonu kojim i danas šaljemo, nego u avionu Croatia Airlinesa, hrvatske kompanije koja je čudom preživjela financijske traume. Uvjeren sam također, oprostite mi, kad predsjednik voli narod kao što ja volim vas, onda se malo uzbudi. Uvjeren sam, dragi prijatelji, da ćemo nakon svega toga obasjanog obraza jedni drugima moći pogledati u oči i reći da imamo državu. Netko od vas će možda dodati, ma imamo državu, ali mala, pa i svi šutiraju. Neka, ali imamo državu. Evo ti kako je demokracija popušila u mojoj susjednoj zemlji, Hrvatskoj. Zločinačko udruženje, generali, vlada, HDZ, Hrvatska vojska, policija, tajne službe, svi u Hag. Moram ja nešto napraviti. Anđa, čuješ? Daj me spoji sa Žalom del Ponte. A koji je a**a znam je? Hag, spoji me, tam, pitaj tamo informacije u Hagu, gdje je Karla? Koja je Karla? Karla del Ponte. Mene? Da, da. Ti si kao ministar obrane, kužiš da trebaš ići prvi onda. Ti trebaš pojeti svoju vojsku, vodila si za vrijeme rata. Ma, demokracija. Demokracija. To ti je djelo na videlu i to smo doživili. Tako je, tako je. Tako. Nek čeka malo Karla, da ne misli da ne može dobiti. Ovako, ja znam da nisam kriv, ali ako jesam, bez obzira, jesam ili nisam, bolje da idem u Hag, da tamo dokažem svoju krivicu, nego da se skrivam. Da. Daj, Karlo, šta me zoveš? A čuj sam se, moja, takav ti je. Nemoj se ti uzrojavat, gledaj. Koliko tu vidim, njih je preko 650, svi ti dolaze, ali mislim da će oni pojedinačno. Ja, ako sad krenem, nigda da skrenem do Haga, nek idu do Kvraga i Del Ponta nek se skonta onoga mi Toronta i Pariza, ovo je dvojna repriza.
A što se tiče da prođe deviza, kriza, da mi dođe koja deviza iz kraša, lijepa naša. Ne. A ja da bi ti pokazao da na ovim prostorima Balkana postoje države koje, iako su totalitarne, da poštuju Evropu, sud, poštuju tebe, pa sam ti ja odlučio, dok skupi se Nader ove svoje, ja sam ti odlučio da ove svoje pošaljem, jer znam da spremaš optužnice i za ove moje. Gledaj, ja sam im dao i hranu do Haga, a dalje sve ti plaćaš. Dobro, Karla, gledaj, nema me za***at, ja to stvarno pružam ti ruku prijateljstva, ruku podrške, ja ti šaljem svoj narod gore, a ti sad, sunce moje, vidjet ćeš kad dođu ti idioti gore, kaj budu. Aj, Bog.